Pravaši su nakon debakla na parlamentarnim izborima morali reagirati. HSP Ante Starčević je na konvenciji izabrao cijelo novo vodstvo. Nakon Ivana Tepeša, novi je predsjednik Hrvoje Niče, zamjenik je Robert Balić, dopredsjednici su Vlatka Vukelić, Florijan Žižić, Igor Jurić i Marinko Pažin, a glavnim tajnikom i dalje ostaje Pero Ćorić. Konvencija je uslijedila dakle kao posljedica nakon što stranka nije uspjela postati parlamentarnom, a u prethodnom je sazivu imala 3 zastupnika. Predsjednik stranke Ivan Tepeš iz moralnih je razloga podnio ostavku, a oko pitanja svog odlaska na zastupničko mjesto u Europskom parlamentu i dalje je vrlo suzdržan. Dogovorili smo da dok ne završe razgovori sa kolegama iz HDZ-a da nećemo o tome komentirati. Tek iza razgovora ćemo reći javnosti. Ponuda gospodina Plenkovića je sportskim rječnikom rečena nekorektna. Ponuda gdje su nam se nudila 2 mandata, a jedan od njih sam trebao biti ja bi se danas loše osjećao. Ja se danas vrlo dobro osjećam, zadovoljan sam učinjenim i čak i nakon ovih loših izbora sam jako dobro spavao, nemam zaista tu krivnju. Ponosan sam na ovu ekipu koja će znati potegnuti. Puno smo istvorili, što kažem, zajedničkim snagama. Novi predsjednik Pravaša Hrvoje Niče upravo je gost Dnevnika. Dobro večer, dobrodošla na N1. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima i zahvaljujem na ovom pozivu odmah istog dana nakon što smo održali stranačku konvenciju. Nastojimo uvijek biti aktualni u svakom trenutku. Idemo krenuti redom. Dakle, nakon poraza puno je nezadovoljnih u stranci. Evo, vidjelo se to sada i promjenom čelnih ljudi. Je li zapravo bilo raskola unutar same stranke? A onda ćemo malo i o jedinstvu Pravaša koji ipak niste uspjeli postići. Točno niste uspjeli uvjeriti birače, jer da jeste, onda biste vjerojatno ušli u parlament. Što se tiče ovog prvog dijela, kod određenog dijela članstva, pa čak i vodstva stranke, pojavilo se nezadovoljstvo. I za sve su okrivili stranačko vodstvo, prvenstveno predsjednika i glavnog tajnika, kao što su svi mogli vidjeti iz njihovih medijskih istupa. Nažalost, oni su taj svoj uspjeh, ako to uopće možemo nazvati, od 1500 i 2000 glasova predstavili kao nešto veliko, a vidjeli smo da se to radi tek od 1,5 do 2%. I na osnovu toga oni su temeljili priču da su oni ti koji imaju snagu, koji imaju znanje, volju i pokriće da budu nova snaga pravaštva. Nažalost, oni su paralelno pokrenuli priču da novi mladi ljudi trebaju biti na čelu pravaštva i ja sam odmah reagirao. Naravno, kao i oni, kontaktirao sam čitavu državu od Dubrovnika do Zagreba i Iloka. Dobio sam potporu i tu su naše dojučerašnje stranačke kolege, s obzirom kako su danas izbačeni iz stranke odlukom časnog suda, tu su oni pogubili konce i nažalost došlo je do teških riječi, zbog čega je stranka, ali i gospodin Pero Ćorić kao glavni tajnik angažirali odvjetnički ured od Davora Kurilića kako bi se zaštitio i integritet stranke i integritet pojedinca. Ima li nekih imena koji su tu poznate javnosti, a danas ste ih izbacili? Pa evo, dojučerašnji naš predsjednik glavnog stana Tomislav Vlajnić i dopredsjednik stranke Dario Marenić, oni su doslovce bili na prvom i drugom mjestu u 5. izbornoj jedinici. Ostvarili su rezultat kakav su ostvarili, predstavili su to kao uspjeh pravaštva, a mi svi znamo da je pravaštvo na ovim izborima, pa tako i HSP-AS kao dio pravaške scene ostvario ne poraz nego debakl zbog kojeg nismo mogli ponosno hodati ulicama naših gradova. Dobro, ostajete li dalje pri ideji da treba ujediniti sve pravaše, što ste pokušali uoči ovih parlamentarnih izbora, kao što sam rekla, neuspješno? Apsolutno da ostajem. Pa gledajte, meni su 34 godine. Ja uopće nisam sudjelovao u svim tim raskolima koji su se događali od 90-ih na ovamo, ali vjerujem da imam snage i definitivno imam volje da idemo u tom smjeru ujedinjenja. Hoćemo li to ujedinjenje napraviti kroz jednu stranku ili zajedničkim nastupima na listama, pa da pojedinci na tim listama preferencijalno love svoje pozicije, meni je manje bitno. Spreman sam razgovarati, ti razgovori mogu trajati 6 mjeseci, 6 tjedana, 6 godina, ali ja tu neću odustati. Jedini uvjet koji će biti
svim drugim pravaškim čelnicima je da nema uvjeta tko smije sjediti za stolom od predstavnika pravaških strana. Danas ste odmah nakon imenovanja rekli jednu zanimljivu stvar, naime da vam je dio glasača čvrstog vašeg glasačkog tijela, između ostalog branitelja, otišao u drugim strankama, pretpostavljam ste tu mislili prije svega na HDZ, ali da vam je i neke ideje ukrao Živi zid. O čemu se radi? Pa evo, što se tiče ideja Živog zida, 2014. i 2015. godine HSP dr. Ante Starčević kroz svog saborskog zastupnika tadašnjeg Ivana Šimunovića pokrenio je inicijativu za opozivom guvernera HNB-a Rohatinskog, pa nakon toga i Vujčića. Tražili smo njihovu kaznenu odgovornost zbog toga što su držali stranu bankama koje su svojim nedjelovanjem uništile hrvatsko gospodarstvo i svojim izravnim djelovanjem su uništili hrvatskog čovjeka. Kad smo došli na vlast, nažalost, mi smo prestali pričati o tome. Taj Živi zid kojeg ste sada spomenuli, samo na toj temi izgradio je jednu priču i vidimo koliko im je donio mandata. Dobro, imaju oni sada svoji problema. Mene zanimaju više vaši. Hoćete li se uspjeti koordinirati s obzirom da dolaze lokalni izbori? Također ste naglasili da ste otvoreni za koaliciju na tim lokalnim izborima sa svima, osim sa SDP-om i SDSS-om. Pa to je logično, jednostavno mi ne možemo koalirati s tim dvijema strankama koje su nam svjetonazorski miljama udaljene i vjerojatno zapravo nikada se neće nama Dobro, ali vidjeli ni smo približiti. čudne suradnje, dakle i HDZ-a i SDSS-a u sredinama gdje smo mislili da se ne mogu dogoditi pa su se dogodile. Znači isključivi ste da ostajete pri ovim Ona stavima. podružnica koja bude koalirala s SDSS-om i SDP-om prestat će biti podružnica HSP-a dr. Ante Starčevića. Želim vam puno uspjeha u radu. Hvala vam na prvom gostovanju kod nas. Hvala i vama na pozivu.